Evo, lijepi pozdrav svima, s obzirom na sinoćni događaj koji smo imali, to je dva bespilotne, bez posadne letjelice vojne proizvodnje koja je u 23.04 pala ovdje u gradu Zagrebu i s obzirom na informacije koje su u tom trenutku pokupljene neposredno na terenu, moramo reći da je prije svega Ministarstvo unutarnjih poslova reagiralo odmah sa zatvaranjem samog prostora i uključila se i vojna policija u prikupljanju svih podataka da bi prije svega saznali i pripremili se za informacije koje smo jutros prikupljali kako načelnik glavnog stožera, tako ja, prije svega u suradnji sa našim susjednim zemljama, zemljama koje su NATO članice, zemljama s kojima imamo isto tako jako dobru suradnju i koji mi se isto u ovom trenutku prilike vode slični događaj koji prije svega trebaju evaluirati sve one podatke s kojima trenutno raspolažemo. Upravo s tim ciljem je i odbitno spravili smo dva pravca, dakle jedan je nastavak tri istraživanja na samom mjestu događaja, dakle na onim ostacima besposobne letjelice, vojne proizvodnje za koje se već u otvorenim izvorima pojavili već određeni podaci. Njih ćemo za sada držati na ovaj način upravo da dokažemo sve ono što nam je najbitnije na osnovu ostataka, temeljem koje bi dalje mogli potvrditi i sam kretanje letjelice, ali isto tako one zadaće i ciljeve koje je ona trebala ispunjavati. Također, ovaj drugi dio priče koji sam rekao da u suradnji sa NATO članicama, NATO savezom imamo intenzivnu komunikaciju, znači posljedne tiskovne i razgovor sa glavnim tajnikom NATO-a. Razgovarao sam sa ministrom obrane i Mađarske, mislim tako i Slovenije, koji su prije svega iskazali zabrinutost na ovaj incident, kao i svi građani u Republici Hrvatskoj, i na taj način razmijenili one informacije koje međusobno imamo i to ćemo raditi danas tijekom cijelog dana. Ono što sam sigurno možemo reći da je letjelica ušla u hrvatski prostor u 22.57, da je došla od strane Mađarske, da je dakle, zadržala se nešto manje od 7 minuta, prečeš se izvinom 700 km sat na visinu 1300 metara. Ono što možemo isto tako reći da naš Zmin je isto tako utvrdio sam pravac kretanja od onog trenutka kad se letjelica pojavila u Republici Hrvatskoj do trenutka tamo. Ovo je sve što vam u ovom trenutku možemo reći, ono isto tako poslati poruku svim hrvatskim građanima da ovo vjerojatno nije bila prijetnja za Republiku Hrvatsku, da nema mjesta strahu, da ćemo upravo osnovu ovih kriminalističkih saznanja tijekom dana možda dobiti koju informaciju više, o čemu ćemo kao vremena obavijestiti javnost, a ono što je najbitnije sada, kako sam rekao, NATO savez, sustav sigurnosti i domovinska sigurnost, u tom kontekstu smo također jutro imali ovaj sastanak u gradu, koji je danas sastanak u gradu Vijeća za nacionalnu sigurnost sa potpredsjednikom vlade Medvedom, zadužen za nacionalnu sigurnost i svakom mjestu unutarnjih poslova, znači potpredsjednikom vlade, ali isto tako i predstavnikom ureda Vijeća kao i sa ravnateljem vojne sigurnosti i sigurnosne agencije. Upravo sa svim ovim akterima smo prikupili dosadašnje saznanja i očekujemo da ćemo detaljnije istrazi na osnovu onda što su ostao stacije i onaj drugi tijekom drugi sistem. Hvala ministre, evo zamolila bi načelnika glavnog stožera Oružanih snaga generala Roberta Hranja da vam se obrati. Evo, vrlo kratko, prije svega pozdrav svima. Nema se tu šta puno više dodati, incident je prilično ozbiljan. Puno toga smo saznali i znamo, međutim, predstoji još dodatna istraga, intenzivna istraga, da do kraja saznamo o čemu se radi. U intenzivnim smo kontaktima sa zapovjednicima u NATO-u, zapovjednikom zaštite komponente snaga NATO-a. Ja sam, evo sad imam razgovor sa svojim kolegom u Mađarskoj i vjerojatno će razmjena informacija nam olakšati da do kraja saznamo o čemu se radi. Naše stručne ekipe iz Ministarstva obrane i Oružanih snaga intenzivno analiziraju i samu letjelicu, analiziramo i parametre leta njezine kako bi što više podataka prikupili kako bi mogli što detaljnije otkriti o čemu se radi.